Ako od onog dramatičnog ulijetanja u kadar niste shvatili, riječ je o novoj Xiaomi Mi 5 perjanici koja je upravo iz Honor Buya stigla na moj test, pa tječeš većeg i boljeg razloga za unboxing od toga. Ovako na prvu, izgleda stvarno lijepo i impresivno, riječ je o dizajnu koji onako podsjeća na one njihove Mi Note modele, posredno bismo mogli reći da podsjeća i na ono što Samsung radi posljednjih godina, dakle zakrivljena staklena leđa i još jedna staklena prednjica, dakle zaštićena Gorilla Glass zaštitom. Ovdje imamo 5.15-inčni IPS LCD u standardnoj Full HD rezoluciji. Sudba je htjela da baš Xiaomi Mi 5 bude prvi uređaj pokretan novim Snapdragonom 800 na mom testu, pa je na taj način prestigao i LG G5 koji bi trebao stići uskoro, a Samsungovi Galaxy S7 i onako su na našem području pokretani Exynos čipovima. Ovako izgleda super, lijepo, već smo spojeni na internet. Primjećujem da na ovom testnom modelu nema Google trgovine, no to ću instalirati ručno tijekom testa. Na AnTuTu Benchmark testu kojega sam odradio prvoga, postigao je preko 110.000 bodova, što je indikativno da ovdje se o performansama ne treba brinuti, trebalo bi sve šljakat super. Dole vidimo otvore zvučnika, gore Airblaster daljinskog upravljača. Impresivni su ovi tanki bočni bridovi zaslona koji praktički su nepostojeći. Sve u svemu jako lijepo izgleda u ruci i sviđa mi se već na prvu. Isprobat ćemo naravno njegovu 16 megapikselnu kameru potpomognutu optičkom stabilizacijom slike. Sprije da, koliko se sjećam, ima nekakvu 4 megapikselnu ultra piksel kameru, pa ćemo vidjeti kako i ona reagira na selfie i moju njušku. Pokušat ću kameru usporediti sa kamerom LG G4-ke, koju imam još uvijek tu, i Galaxy S6, Galaxy S7, sve što mi padne pod ruku, na neki način ćemo pokušati usporediti. Baterija je kapaciteta 3000 mAh, a vrti Android 6 Marshmallow sa MIUI 7 korisničkim sučanjem preko. U Honor Buy web shopu Mi 5, ovaj model sa 3 GB RAM-a i 32 GB interne memorije, može se dobiti za 376 € plus troškove dostave, ukoliko se odlučite već danas nabavljati ga. Svakako iskoristite i promo kod SmartphoneHR koji će vam spustiti cijenu za još dodatnih 5 €. Eto ga, toliko za početak. Imate li bilo kakvih pitanja, ne libite se postaviti ih dole u komentarima. Lajkajte ovaj video ako vam se svidio. Naravno, pročitajte objavu i na smartphonehrvatska.com i vidimo se uskoro. Aj bok!